Poanta svih naših praksi je da naš svakodnevni život dobije jedan drugi oblik. Da mi budemo sretni, da budemo prisutni, da budemo svjesni. Korak po korak, malim koracima, svaki dan ti potvrđuješ svoju volju i ideš tamo gdje hoćeš s užitkom, to je bitno, sa strašću, sa ljepotom, sa uživanjem u svemu tome šta jest. I korak po korak, jedan dah, jedna asana, jedno ponavljanje, jedan svjesni čin, to je ono što postaje ritual, to je ono što postaje praksa i to je ono što mijenja život. I to je ono što djeluje na tvoje nesvjesno, na tvoje obrasce, na tvoje rane, traume, imprinte, energetiku cijelu i tako dalje. Ti kad uđeš u to, ok, korak po korak, ne moram sve danas, jer ne moram, nemaš samo danas, imaš cijeli život. Ali budi tu i nek svaki tvoj dah bude ritualan i nek cijela tvoja okolina bude tvoj hram i nek tvoj centar bude stalno stabilan i onda će se buka stišati i onda će ta tišina ti donijeti tu mudrost i onda će se rastopiti krivnja i patnja i zamjeranje i sve ljutnje i sve to skupa i onda ta praksa postaje život. I zato naš ljubljeni Patabi Joyce kaže 99% prakse, 1% teorije. I praksa je cijelo vrijeme.